Allahu poslanik alejhi salatu vesselam za svoje supruge odabirao je vjernice. U jedan veoma bitan moment, nažalost, velik broj braće naši i sestara, kada im dođe upala imana i to vrijeme za ženitbu, najveći dio pažnje posvećuju vanjskom izgledu budućeg supružnika. Znači, naročito ako taj budući supružnik ima Facebook i ako na njemu ima galeriju slika. I znači, kad tamo neku u Photoshopu pobriše sve bubuljice, kad rastegne osmije, zube, sve naštima da su mu bijeli, ravni, fini, paša udao bi se za njega bez razmišljanja. E, braću moja draga, znači, insan treba prvenstveno da gleda u vjeru budućeg supružnika. Obostrano. Božji poslanik kaže porodici djevojki: In ja'akum man tarda un dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kada vam dođe u prošnju neko sa čijom vjerom i moralom ste zadovoljni, samo dvije stvari spominu, oženite ga. Kaže, ako ne uradite tako, nastupit će veliki fesad na zemlji. Pa je to savjet porodici, djevojki. Imamo drugi savjet, mladoženji. Allahu poslanik kaže, ženu udaju četiri stvari, to jest, ljudi u većini slučajeva traži da se oženi zbog jedne od ove četiri stvari, ali je na kraju kazao, a ti uzmi vjernicu, Allah ti se smilovao. Pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, najveći kudvet u svemu tome, njegove supruge su bile majke pravovjerni, najčestitije i najmoralnije osobe. Ovdje ću se samo kratko zaustaviti, braću moja draga, kada insan ovoj tematici pristupi ozbiljno, riješit će se mnogih problema u životu. Vi kada imate moralnu, čestitu, bogobojaznu ženu i žena kada ima moralnog i bogobojaznog muža, riješili su se potvori, riješili su se sumnji, riješili su se prevari, riješili su se zuluma i mnogi drugi stvari, a mi koji eto tu smo, Allah nas iskušao time da nam ljudi dosta puta kazuju svoje probleme, znamo da najviše problema dolazi iz ovih pravaca. Zulum. Muž pravi zulum i nepravdu ženi ili žena pravi mužu nepravdu. Zulum. Prevara. Potvora. Sumnja. Sve to nema mjesta u srcu jednog pravog vjernika. Znači, kad čovjek u startu malo osaburi, ne traži osobu koju će oženiti ili udati preko Facebooka i gleda njenu prvenstveno vjeru, iako ga Allah, znači, što kažu Arapi, yuwaffiquhu, i Allah ga usmjeri u pravom pravcu, ako nađe vjernicu ili vjernika za budućeg supružnika, riješio je se mnogih problema.